Automatski stroj za punjenje kiselih krastavaca koristi dizalice za podizanje materijala, štedi troškove rada i sigurnost. Pogodno za sve vrste granula i čvrstih materijala, fleksibilni materijali strojeva mogu se odabrati prema materijalima proizvoda. Oprema za punjenje rotacijskog tipa poboljšava kapacitet stroja. Stroj za punjenje tekućina pogodan za sve vrste tekućina s dobrom fluidnošću, kao što su čisti sok, ulje za kočnice, itd. Mlaznica za punjenje može se prilagoditi prema proizvodnim zahtjevima kupca. Automatska servo kontrola cijelog stroja za vrtljenje limenki čini da oprema radi sigurnije, stabilnije i pametnije. Označavanje stroja za označavanje tijela limenke usvaja metodu boce sa stezanjem cilindra. Označavanjem upravlja koračni motor, koji osigurava da je brzina označavanja sinkronizirana sa brzinom kotreljanja boce.